Mr. Sandman, bring me a tree. Sandman, pješčar, pjeskar ili najjednostavnije gospodar snova je mitsko biće iz europske narodne predaje kojemu se ne zna pravo porijeklo, a koji je kroz priče prenošene u početku usmenom predajom, a kasnije i pisanom riječi donosio ponekad dobre snove, a ponekad noćne more djeci putem čarobnog pjeska koji je noću sipao u oči. U nekim adaptacijama radio je još neke puno, puno gore stvari. U 19. stoljeću jednoj od priča opisao ga je stari, dobro poznati pisac bajki Hans Christian Andersen, ali danas vjerojatno svjetski najpoznatiji Senmen je onaj modernog majstora bajki, engleskog pisca Nila Gaimena. Imenov Senmen je jedan od najvažnijih, najpoznatijih i po mnogima jedan od najboljih strip serijala modernog vremena, poznat vjerojatno u cijelom svijetu, u osnovi na tragu drugih stripova koji su donijeli svojevrsnu revoluciju u svijet stripa tijekom 80-ih poput murovog čudovišta iz Močvare i Watchmana. Sam serijal o toj gejmenovoj interpretaciji gospodara snova, odnosno personifikaciji samog koncepta sna, počeo je u DC komiksu na samom kraju 88. i zadržao se sve do 96. kroz ukupno 75 brojeva uz neke dodatne mini serijale i specijale smještene u taj novostvoreni stvoreni svemir Sandmana koji su stigli idućih godina. Serijal je zapravo započet kao sastavni dio DC-evog redovnog svemira super junaka, odnosno točnije više kao dio one metafizičke strane tog svemira koji je prije toga najviše krenuo graditi, spomenuti Alan Moore, korištenjem onih nadprirodnih i čarobnih likova stvorenih tijekom prethodnih desetljeća. Iako se kasnije pomalo udalji od klasičnih superheroja, ali nikad zapravo u potpunosti. Što više upotrebio je neke manje poznate i možda pomalo zaboravljene likove kojima je posvetio nešto vremena koje su zaslužili. I idemo se vratiti kroz ta desetljeće na početak i priču kako je Gejmen uopće stigao do ideje i samog lika, jer naziv Sandman za DC komiks ima puno dugotrajnije značenje, od da je njegov lik i serijal samo svoj nastavak. Ali koliko su prethodni DC-evi uradci imali utjecaja na Gejmena, toliko je na kraju njegov strip serijal utjecao na sam dc svemir. Superman je u ljetu davne 38. pokrenuo pravo oluju super junaka i za manje od godinu dana na svijet je stiglo nekoliko takvih koji su se uspjeli zadržati na životu desetljećima. A među njima bio je jedan kojega su stvorili Gardner Fox i Bert Christman i ime mu je bilo Wesley Dodds. On je bio i izumitelj i kemičar koji je počeo dobivati neobične snove koji predviđaju zločine, pa je obukao zeleno dijelo sa gas maskom i pištoljem za omamljivanje krenuo je hvatati kriminalce o kojima je sanjao. Nazvao se Sandman. Ubrzo je upoznao i druge slične junake i stvorena je prva superherojska grupa Justice Society of America. U kasnim pričama Sandman je opisan čak kao osoba koja je i zaslužna za okupljanje te ekipe. Nakon niza avantura, što samostalno, što sa drugim junacima i jedne promjene kostima, za vršetkom drugog svjetskog rata Sandman se sve manje pojavljivao u stripovima. Odnosno, zapravo općenito, svi ovi super junaci su izgubili na popularnosti i njihovo izdavanje je prekinuto. A DC je odlučio revitalizirati junake za novo doba i tako su stigle za 60. moderne verzije raznih likova od kojih su neki u pričama bili inspirirani svojim prethodnicima koji su do tada u uglavnom bili zaboravljeni. Na tragu prve grupe Justice Society ubrzo je nastao moderni Justice League of America gdje su se kao i njihovi prethodnici i novi junaci udružili za dobrobit zemlje i njezinih stanovnika a ubrzo su ipak stigli i crossoveri sa onim starim, zaboravljenim likovima koji su povremeno oživljavani za nove čitatelje. Liga Pravde imala je ogroman utjecaj na brojne autore koji su odrasli na ovim stripovima i jedan od njih bio je mladi, sedmogodišnji Neil Gaiman koji je otkrio američke superjunake upravo sa ovim serijalom i to konkretno 47. brojem koji mu je ostao urezan u pamćenje. I postao je tako ogroman ljubitelj superjunaka sa željom da jednog dana piše i svoje priče. Kako je DC stvaro nove likove za novo doba sa starim imenima, tako je 74. na red došao i Sandman. I často življavanje lika pripala je popularnim autorima starog doba, Joe Simonu i Jacku Kirbyu, u duetu najpoznatijima po kreaciji Kapetana Amerike. Ovaj Sandman, iako izgleda kao tipični superjunak, trebao je za razliku od Wesleya i zlatnog doba stripa biti upravo onaj pravi Sandman iz legendi i usmene predaje. Vječno i besmrtno biće koje u svom brodu nalika na svemirski brod putuje tokom snova i stvarnosti i može uspavljivati koga god poželi. Glavni zadatak mu je bio štititi djecu od čudovišta koja vrebaju u snovi mali, ipak održati i zdravu dozu noćnih mora koje su potrebne za normalno odrastanje. U njegovim avanturama pratile su ga dvije živuće noćne more zvane Brut i Glob. Stripe je potrajao samo šest brojeva, ali koji godinu kasnije ovog Sandmana oživjeli su drugi pisci koji su ga modificirali gdje je otkriveno da on ipak nije onaj mitski gospodar snova, već je ipak običan čovjek, profesor dr. Garrett Sanford, uhvaćen u dimenziji snova koji iz nje može izaći samo na sat vremena. Nažalost, nakon godina i godina usamljenosti u toj dimenziji izvršio je samo ubojstvo, a njegovo tijelo je zaposila duša superjunaka Hektora Holla, sina originalnog Hawkmana Zlatnog doba koji je nastavio djelovati kao Sandman, do se Gaiman je dohvatio puno godina kasnije. Uglavnom od svih ovih super junaka ovaj lik je najviše zainteresirao mladog gejmena a sada u tineđerskim godinama jednog dana poželio je nastaviti njegovu priču svojim idejama. Primarno jer mu se samo lik svidio priče tih 70 i ne baš toliko, ali taj koncept osobe koja živi u snovima mu je ostao izuzetno zanimljiv. Nakon što se sprijateljio sa pisem Alonom Murom koji mu je postao mentor i naučio ga pisati scenarije za stripove, deseta godina kasnije konačno je dobio priliku raditi na serijalu za DC Comics po imenu Black Orchid i predložio je da bar u jednu scenu u stripu unutar sna ubaci Sandmana 70-ih zajedno sa fizičkim noćnim morama koje je zavolio Brutom i Globom, no ideja mu je vrlo brzo odbačena. Game je na to ipak nije pokolebalo, već je ubrzo urednici DC Comicsa Karen Berger i predložio da bi radio na oživljavanju serijala iz 74. iako je realno smatrao da ga nije uopće niti registrirala kad ju je to rekao. Karen je bila urednica koja je radila na horror naslovima i murovom svom Thingu i u DC je dovela mnoge britanske crtače i pisce, uključujući primjerice primjerice Davea Gibbonsa, Granta Morrisona i naravno samog Nila Gamena, jer je način pripovjedanja priča koje su oni htjeli ispričati kao sam sadržaj priča bili drastično drugačiji od onih uobičajenih američkih autora. Ona je također početkom 90. bila glavna u stvaranju pod etikete DC komiksa po nazivu Vertigo, gdje su prebačeni oni projekti koji su bili namijenjeni zrelijoj publici, a gdje je završio i Game of Sandman. Na njegovo veliko iznenađenje nekoliko mjeseci nakon njihovog susreta, Berger je predložila Gaimanu rad na serijalu po želji. Razlog nije bila izvrsna prodaja Black Orchid, a već potpuno suprotno. Berger se bojala da se strip nepoznatih autora sa likovima koje nitko ne zna, neće dobro prodavati, pa je željela da izbaci još nešto što bi poslužilo kao neki vid promocije za Black Orchid. Gaiman je predložio Phantom Strangera ili Demona, ali već su drugi pisci radili na novim serijalima u njima, pa mu je ona predložila Sandmana, ali uz jednu kvaku. Smio je samo upotrijebiti naziv Sandman, ali ne i prijašnje likove koji su nosili to ime, opet jer su prethodni likovi tada korišteni u drugim naslovima, poput Infinity Incorporated. Tako je Gaiman morao osmisliti svoj lik iz temelja, što mu je savršeno odgovaralo, jer je cijelo vrijeme to zapravo i tio. I Gaiman je krenuo osmišljavati svog lika, inspiriran Sandmanom 70-ih, odlučio je stvoriti pravu personifikaciju sna, odnosno gospodara snova ili bolje rečeno gospodara priča. I kada ga pogledate neki bi rekli da je možda i mrvico umišljeno u temelju izgled svog senmena na samom sebi. Njegov lik je kao i gejmen vitak, blijed i najčešće odjevenu crno sa poludugom, ponekad raščupanom kosom. Ali prava istina je da je, iako je garderobu tog svojeg novog lika Morfeja stvarno posudio iz svojeg ormara, sam lik je fizički baziran na više izvora od koji su neki pjevač grupe The Cure Robert Smith i Peter Murphy iz grupe Bauhaus. Morfe je fizički zapravo osmišljen kao glazbena rock zvijezda. Preciznije je reći da je Gaiman zapravo s vremenom jednostavno počeo ličiti na svog lika nego obrnuto, čime se i sam Gaiman voli povremeno našaliti. Naravno, tijekom godina s obzirom na niz crtača koji su radili na serijalu, svatko je mena crtao na svoj način, inspirira nekim drugim vlastitim izvorom. Osim inspiraciju u pop kulturi, krenuo je kopati po starim stripovima i osmišljavati nove ideje oko prijašnjeg nosioca imena Sandman, Wesleya Dodsa, poželio integrirati Murovog Johna Konstantina, kopao je po stripovima o Ligi Pravde i njihovim negativcima i odabrao se jedno koji bi mu savršeno odgovarao i došao je do zaključka da njegov strip neće biti klasični superherojski naslov, ali neće biti niti horor, niti fantazi, nego mješavina svega i svačega. Njegovim riječima, granice njegovog naslova će biti daleke kao granice sam snova. Za današnje poznavaoce Gejmenovog opusa, nikakva čudna rečenica, ali za tada mladog 20 i nešto godišnjeg Gejmena koji je tek aktivno radio 3 ili 4 godine, ovo je bila poprilično velika zamisao. I nakon oko 6 mjeseci rada, istraživanja i pisanja, lik i početak strip serijala za kojega nije mislio da će potrajati duže od 12 brojeva, je konačno bio osmišljen. U suradnji sa crtačima Samom Keatom i Majkom Dringenbergom ubrzo je stigao prvi broj. U središtu priče je sam Sandman, odnosno personifikacija sna, poznati pod imenom Morfej ili Oneiros, Iros, koji je gospodar snova, priče i pripovjedanja, a čiji se izgled mijenja ovisno osobi s kojom komunicira. Stano je u dvorcu usred svog kraljevstva snova, koje je napućeno raznim snovima i noćnim morama koje je stvorio, kao i raznim drugim bićima iz drugih kraljevstava. Gemenova priča o Morfeju počinje 1916. njegovim zarobljavanjem od strane britanskog okultista Roderika Burgessa, koji je zapravo želio zarobiti njegovu sestru smrt, ali je čarolija pošla po krivu. Iscrpljeni Morfe je stavljen u kristalni zatvor, a njegov čarobni rubin, kesica i maska su ukradeni. Morfej tako ostaje u zatočeništvu niz desetljeća za vrijeme čega dolazi do problema diljen svijeta. Neki ljudi su počeli previše spavati, neki se čariti, a primjerice spomenuti Wesley Dodds je počeo dobivati noćne more sa predviđanjima zločina. 88. konačno uspjeva pobjeći i kreće po svoje izgubljene artefakte diljem dc svemira, što onog realnog, što drugih lokacija poput pakla, nakon čega kreće popravljati svoje kraljevstvo koje je propadalo dok ga nije bilo. Saznaje da su neki opaki snovi pobjegli i obvezuje se pronaći ih i vratiti. Kasnije upoznajemo i njegovu disfunkcionalnu obitelj, braću i sestre, odnosno preostali šest takozvanih vječnih personifikacija osnovnih koncepata koji postoje od početka vremena i koji su u osnovi iznad bogova. S obzirom da su mu do tada imena onih osnovnih likova ove obitelji koje je osmislio počinjala slovom D, Dream, Death, Destiny, odlučuje da i svim ostalim imena počinju tim slovom, što je kod nas uglavnom prilagođeno na slovo S, na primjer San, Smrt, Sudbina. I najstariji od njih je upravo sudbina koji nosi knjigu u kojoj piše sve što se ikada dogodilo i što će se dogoditi. Lik je zapravo stariji od svih drugih i prema samoj kreaciji, jer je on jedini kojega Gaiman nije stvorio, već preuzeo od pisa Marva Wolfmana, koji ga je stvorio za prethodni serijal Weird Mystery Tale 72. godine, gdje je imao ulogu domaćina i pripovjedača raznih priča. Lik smrti je stvoren ubrzo nakon samog Morfea kao kontrastni lik gospodaru snova, koji zapravo ima one standardne karakteristike obično povezane sa interpretacijama smrti. Blijed je, zamišljen i nosi crno, pa je za smrt Gaiman odlučio da bude nešto neočekivano, kakva smrt inače najčešće je. Tako da je prikazana kao sitna, dobro raspoložena i cool djevojka, odnosno prikaz Gaimanove želje kako bi volio da smrt izgleda kada dođe po njega samoga. Izgled je originalno trebao biti baziran na rock zvijezdi Niko, ali crtač Mike Dream Klingenberg ju je ipak bazirao na djevojci koju je poznavao. Sila ili smak je u Gaimanovoj viziji davno odlučio odšetati od svojih odgovornosti i najmanje se pojavljuje, a bazirao ga je na glumcu Brianu Blestu na temelju filmova i intervjua s njim koje je čitao. Strast je personifikacija svega što ste ikada poželjeli koja voli manipulirati drugima, a istovremeno je i muškog i ženskog spola. Izgledom je bazirana na slikama Petrika Negala i pjevačici Annie Lennox. Slom ili očaj je blizanka strasti koju je Gaiman stvorio inspiriran fotografijom čudne debele gole žene na zadnjoj stranici magazina Modern Primitives. Od svih likova koje je pisao i u serijal mu je bila najmanje draga pa ju je i slabo koristio. S druge strane posljednju i najmlađu članicu vječnih smutnju je najlakše stvorio i vrlo rado pisao. Ona je nekada bila sreća puna radosti dok nije došla do spoznanja koju je promijenilo. I Gaimanova ideja je da je ona stalno u određenoj metamorfozi. Nakon trenutnog oblika kasnije će opet postati nešto drugo. Baziraju je na fotografiji mlade 13-godišnje djevojke pune piercinga obučene u poderanu preseksi odjeću sa bijesnim izrazom lica koju je vidio u nekom magazinu. Smatrao je sve uvezite slike pogrešnim i tu mu se rodila ideja za lik. Kroz iduće brojeve upoznamo još mnoge likove, što one mitske, što stvarne osobe iz povijesti, uz neke novo izmišljene koje je Gaiman također bazirao na brojnim glumcima, pjevačima i idejama kraja 80-ih koje je vidio ili pročitao negdje. Morpheus tijekom serijala putuje, oprašta i kažnjava, stvara i uništava uz neke domišljate ideje i strahovite i poetične momente. U osnovi pratimo kako se njegov karakter mijenja u odnosu na onaj prije nego je zarobljen, odnosno pratimo morfejevu želju da se iskupi za prijašnje ponašanje. Kroz prolazimo i kroz pakao i upoznajemo Lucifera koji je ubrzo dobio i vlastiti serijal i kasnije kao što je to Muru Swamp Thingu napravio i metafizički prikaz priča kojima je u pozadini jedan veliki DCF događaj u redovnom svemiru. Kako sam spomenuo i kako je taj općeniti redovni DC svemir kroz godine utjecao na kreaciju njegovog novog lika, tako su i novi Sandman i Gaymanove bajkovite i metafizičke ideje utjecale na sam DC univerzum, što više moglo bi se reći da su ga uopće u fiktivnom smislu i omogućile, kao osoba koja voli i poštuje super junake koja je odrasla na njima i u osnovi djelomično od kojih je i dobila želju za pisanjem, kada je dobio priliku odlučio se i poigrati sa njima, odnosno iz temelja utjecati na ono što je volio čitati, pa je tako primjerice putem svojih priča otkrio da je sam Morfej, odnosno njegovo zarobljavanje, odgovorno za moći Wesleya Dodsa, prvog Sandmana, što je i započelo u osnovi udruživanje super i dovelo kasnije do stvaranja Lige Pravde koja ga je i potaknula na pisanje. Ali još više od toga, jedan od njegovih likova, sestra sna i personifikacija očaja, spomenuta Slom, je upravo bila ona koja je nagovorila personifikaciju kriptonskog boga Sunca Rao da eksplodira i tako uništi susjednu planetu i ostavi samo jedno preživjelo biće koje može tugovati za svojim narodom, što je prema njoj svojevrsni savršeni primjer umjetnosti. Naravno, to je bila Gamenova metafizička ideja o stvaranju supermena, koji je na kraju u osnovi i početak svega vezanog za superjunake. Dakle, Sen Sandman, njegovi nastavci dodatne serije i sve ostalo su postali doslovno srž DC-evog superjunačkog svemira, ali u osnovi to je bilo samo usputno gdje se Gaiman želio poigrati sa postojećim idejama i možda dati novi život nekim likovima koje je DC napustio, a koje je pratio u mladosti. Na samom početku jedna od prvih ideja koja mu je uopće pokrenula i dala volju i želju za radom na Sandmanu bila je upravo ta želja napraviti strip unutar redovnog DC svemira i poigrati se sa likovima koliko je smio, a nakon tog početka krenuo je u svojem pravcu koji je prema njemu bio uzbrdi išao je protiv onoga što je u tom periodu općenito bilo popularno u stripovima tako da je sam strip serijal Sandman i više od poigravanja samim superherojskim žanrom. Već je Game Cross seriju utkao i sve ostalo čemu se divio. Razna dijela književnosti, mitove, horror, fantazi i sve drugo što jednom obožavatelju pisane riječi može pasti na pamet. A Game je bio upravo to jedna izrazito načitana osoba koja je za Sandmana izvlačila inspiracije iz raznih što poznatih dijela poznatih pisaca što prilično obskurnih stvari. I svega skupa je iskao jednu lijepu opsežnu modernu bajku ili bolje rečeno zbirku bajki. Strip su tijekom godina crtali mnogi crtači, tako da se stil drastično razlikuje od priče do priče. Gaiman i urednica Karen Berger su birali ilustratore prema sadržaju priče kako bi stil najbolje pasao onome što je Gaiman zamislio. A kada je crtač i odabran, Gaiman je znao podesiti pojedine opise kadrova kako bi se prilagodio njegovom stilu. Tako da osim što je strip serijal zbirka raznih priča, on je i zbirka raznih crtačkih stilova od onih vrlo abstraktnih i moglo bi se reći ružnijih do onih vrlo razumljivih i preglednih. Naravno, za svako popularno pisano djelo vrlo brzo dođe i želja za ekranizacijom i tako je i Sandmana pokušano ekranizirati još od druge polovice 90-ih. Obično su u igri bile prve dvije priče iz kojih se pokušavao napraviti scenarij, od kojih je jednoga od njih Gejmen nazvao ne samo najgorim scenarijem za Senmena, nego najgorim scenarijem općenito koji je ikada pročitao u životu. I tako se film nije nikada dogodio u osnovi na Gejmenovu sreću jer je smatrao da ekranizirati njegovog Sandmana može samo netko tko će se u potpunosti unijeti u djelo kao što je primjer sn napravio Peter Jackson kada je radio gospodara prstenova. Kroz idući 10. godina pisani su scenariji, odabirani su glumci i uglavnom je sve propadalo. Pa se DC odlučio prebaciti na potencijalnu adaptaciju u obliku TV serije, ali dok su to razvijali pojavila se ideja o suradnji sa Foxom najprije napraviti ipak adaptaciju popularnog spin-offa Senmena o Luciferu. Lucifer i Lucifer je tako ubrzo i dobio svoju labavu adaptaciju stripa sa Tomom Ellisom u glavnoj ulozi koja je potrajala ukupno šest sezona i pratila Lucifera koji je napustio svoje mjesto u paklu kao i u Sandmanu i preselio se u Los Angeles gdje posjeduje noćni klub. Ljubitelji stripa su bili razočarani, ali serija je postigla dobar uspjeh i utjecajem obožavatelja je čak na kraju treće sezone i spašena od otkazivanja. Kako bi povezali većinu svojih serija u jedan veći multiverzum, DC je tako ubacio ovog Lucifera i u Arrowverse, gostovanjem u velikom crossoveru Crisis on Infinite Earths, gdje se imao prilike susresti i sa njihovom verzijom Johna Konstantina. U međuvremenu Sandman je i dalje bio u razvojnom paklu zbog potrebe vrlo visokog budžeta koji je planiran za seriju sve do 2019. kada je konačno sklopljen ugovor sa Netflixom koji će producirati seriju u suradnji sa samim Gamenom direktno prema stripovima, gdje bi svaka sezona adaptirala jedno ili dva poglavlja stripa i prema gamenu to obavljala vrlo vjerno. Priča je ipak nešto modificirana u odnosu na strip zbog modernizacije, pa je tako odlučeno da će iz svog zatvora Morfej biti oslobođen tek 2021. umjesto 88. uz dodatne promjene nekih likova, njihovih spolova i rasa. Sve naravno u suradnji sa Gaimanom koji ima ulogu izvršnog producenta na seriji. U svakom slučaju, Sandman je jedna od onih legendarnih modernih bajki i dijela koja imaju jako puno obožavatelja diljen svijeta, od kojih mnogi smatraju da ga uopće ne bi niti trebalo prebaciti u igrani oblik. A kako je to Netflixu ipak pošlo za rukom, saznaćemo u prvoj sezoni od deset epizoda koja kreće uskoro. Do tada, naravno, apsolutno pročitajte Sandmana. Preveden je i objavljeni kod nas, nekima će biti vrhunski, možda i remek dijelo, nekima dosadan i naporan sa uglavnom ružnim crtežom. Ali vjerujem da će svi naći bar nešto zanimljivo. Ostavite komentar ispod sa vašim dojmovima i ja vas pozdravljam do idućeg videa.